strategije susjeda. Srpsko veliko državlje. Memorandum 2. Do pojave ovoga dokumenta uopće se u Hrvatskoj nije pisao, ne bi znalo da je prije 3 godine, dakle 11, 2 godine, napisan memorandum 2 Srpske akademije nauka, isti oni koji su taj memorandum napisali 86. godine, koji su bili živi. Evo što u dokumentu stoji, strategija donosi cjelovitost, ali ovdje za ovu prigodu samo bitni elementi. Polazište tog novog memoranduma 2 velikosrpskog državlja stoji kako u miru vratiti ono što su Srbi izgubili vratiti. To je temeljno polazište. Svjesni su oni da su izgubili rat od Hrvata. To je on to. A kako to vratiti? Pa evo kako su oni to zamislili. Promijeniti karakter rata. Sad zavite jedan absurd. Memorandum samo jedan napisao 86. godine. Onda je doveden Milošević godinu dana kasnije da ga provede. I on provodi, u tome nije uspio. Ali sad imate jednu paradoksalnu situaciju, da imate memorandum 2, ali ga ne provode više Srbi, nego ga provodi aktualna hrvatska vlast. Što je drugo nego promjena karaktera rata kada Milošević predsjednik vlade ukucava da je to građanski rat? Memorandum 2 danas u Hrvatskom provodi aktualna vlast. Milošević, Josipović, Pusička i tako da ide nabrajan dalje. Možete i mi nabrojiti u Borovićku. Danas su dobili odgovor na trgu Bana Josipa Jelačića. I dobijaju odgovor danas ovdje u Međugorju, ovdje u Čitluku. Nije ovaj skup nek tako slučaj, da tako slučaj da imamo. Nadalje, vidite što kaže u memorandumu. Slabiti vlast u susjednim državama, poglavito u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Pa sad može biti slabije vlast i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini ove. Evo te vidim to zapisano. Idemo dalje. Dugoročno srpsku manjinu u Vukovaru, istočnoj Slavoniji i sjevernom dijelu Kosova učiniti da postanu konstitutivan narod. Pa ćirilica nije pitanje pisma. Ćirilica je pitanje strategije i oružja. Mogu Srbi pisati i krilatskim pismom, kog god hoće. Ćirilica je hrvatsko pismo, mi smo i s tim ponosni Hrvati. Jer je to naše bogatstvo, glagoljice, latinice i ćirilica. Mi smo širokog duda narod. Nego ovdje se radi o Srpskoj akademiji da označu što je srpsko. I Vukovar se po drugi put napada. A nije ovdje pisanje pisma, ne radi to čak. I opet imam istu priču. Predsjednik Nikolić kaže da je srpski, Vukovar srpski grad. Onda ne provode to Srbi, nego prvo provodi to aktualna vlast u Zagrebu, činjeći da je Vukovar srpski grad. Zar može biti veća apsurdnost od te apsurdnosti? Idemo dalje. Što kaže, srpsku krajinu iz Slavonske zemlje nikada ne pitati kako naši gubitak, nikada. Nastavlja dalje u tom strategiji po uzoru, onako kako je zapadna Njemačka gledala na istoku Njemačku. To je srpska strategija. A da kad u zadnje vrijeme govorite o Balkanskoj federaciji, sad ćete pogledati kartu koja dovoljno govori kako oni vide tu zapad, ovaj Balkansku federaciju. Evo ti kartu. Komentar je moj suvišan. Idemo dalje. Bošnjačka dvojstvuška igra. Istine radi i povijesti radi. Nemaju napisanu Bošnjaci strategiju kao što imaju Srbi. Ali evo, iz njihovih političkih djelovanja i Bošnjačkog instituta, što se može iščitati? Da je to ipak na djelu. A vi ste ovdje najbolji suci onoga što ću ja sada reći. Nešto sve ja reći, nego što ne čine. Ciljevi bošnjačkih političkih elita. Prvo je pretvaranje Hrvata Bosne i Hercegovine u nacionalizam. Drugo, osigurati bošnjacima status apsolutne žrtve. Plus jedine žrtve, mi i mi smo. Nadalje, preuzeti javne medije. Pa vi znate da nema nijednog medija na hrvatskom mjestu, ako ne gledate ovo još što se zove Hrvatska televizija, ne znam da se zove, nema. Evo ga, sve to lijepo stoji.
jačati suradnju s Turskom i koristiti njezine resurse moći u svijetu. Preko ona dva otočića, škojeo, hoće Turska izići na Jadran. Morate postati svjesni toga. Ko što Rusija hoće preko Srbije, Republike Srpske, Crne Gore izići na Jadran. Sve osobe iz srednjovjekovne bosanske povijesti bilo ni katolici i pravoslavci proglašavati u drevnim ordinacima. Pa vi živite, pa sad vidite ovo točno ili je točno. Idemo dalje. Sad ćemo malo Slovenci. Slovenci imaju svoj memorandum. A oni se zove Samostalna Slovenija i Velika Srbija. Neprekidno Slovenci i Srbi rade zajedno protiv Hrvata pod patronatom Velike Britanije. Tako da vam bude odmah jasno, nikakve dvojbe nema. Je li nešto nije? Dakle, platforma je bila 85. godina, dakle godinu dana prije prvog memoranduma samo, u Sloveniji se sastaju srpski i slovenski intelektualci u Ljubljani i naglašavam, slovenski predlažu srpski da Slovenija ode vani od starta, da oni naprave Veliku Srbiju, naravno, da su se srpski intelektualci predlaže dobro će se osjećati složnosti. Sve je pisano i govoreno o nekakvom sporazumu Tuđman Milošević kojega nikada nije bio. Nije se dogodio, ovdje čak i živi svjedok zove sjedić u Tomas. Ali se nikad do pojave strategije ne govori o potpisanim sporazumima između Slovenije, Kučana i Miloševića. I to ne jedan, nego dva. U siječnju 1991. i u kolovozu 1991. da se operacionalizira Slovenija van. A Srbija da napravi veliku Srbiju. Slovenski rat simulira, namješten rat. Neću samo, ja sam u jednom aspektu da vidite te namještenosti rata, da se Hrvatska uvuče i da ima aktivitet i legalitet naprosto Hrvatska. Samo jedan podatak. U tom ratu 1900 ročnih vojnika obučeni, dobro je zadaću da zauzme 137 objekata, pa da tamo u tim 137 objekata nema nikog ne možemo zauzeti. Nadalje, ucjenjivanje Hrvatskog. Slovenska politika nema nikakvu vanjsku politiku i njezina se cijela vanjska politika svodi na ocjenjivanje Hrvatske. Ništa drugo ne postoji. Pa je tu Sveta Gora Negera, nuklearka Krško, Savudrijska vala, gospodarski pojas Ljubljanska vala. Ucjene, kad gledate slovenske, one su svako proljeće ljeto, to je zakonito. Javljaju se dva put godišnje, ciklično. Inače, Slovenija u ovom igri moćnih, samo unutarnji krug, ne bi Slovenija to činila, da iza njene stoji Velika Britanija, za svojim preko nove Jugoslavije, Jugosfera, Zapadni Balkan, zemlje regije. Zemlje regije, pogledajte Hrvatsku televiziju. Nema nijedne emisije da se u zadnje vrijeme ne upuca zemlje regije. To vam je sinonim za Jugoslaviju. I drugo, to jer Italija ima svoju strategiju da Jadran treba biti italijansko jezero. I svako malo se slovenske učinjivačke politike ili stoji britanska, ili stoji italijanska, a vrlo često jedna i druga. E sad idemo italijansku politiku. Dakle, italijanski nevidljivi memorandum, bez obzira ko bio na Italiji na vlasti, njihova politika ova, zajednička jadranska granica. Po osvijestnim sporom samo mi imamo na moru zajedničkom granicu, imamo malo gore, gdje ona se Saudijska vlada. Nigdje drugdje nema. E, ta jadranska zajednička, po italijanskom gledište njihove politike i geopolitike, piše učiniti je zajedničkom i pomaknuti je istočnije sve do Bugarske i Rumunjske. Nadalje, odlazak Stanjana nakon drugog svjetskog rata sa istočne obale, to je za Talijane zločinački pothvat po istom matrici kako je suđeno hrvatskim generalima. Nadalje, za svaku talijansku politiku, kaže ovo stoji, to ima maksima, zadaća, bez obzira bio Berlusconi, ova ili ona je uvijek isto. Da je gubitak teritorija na istočnoj obali Jadrana povijesna nepravda, ako je nepravda treba ispraviti. Oni ne odustaju od prisizanja za hrvatski teritorij.
zbog SUV-a Hrvatsku pritiskati da se nije oslabila veliki prošlost. Dakle, Italija je fašistička zemlja. I ona zamislite usuđuje i sve govorite nama Hrvatima da se nismo oslobodili veliki prošlost. Nadalje, dragi prijatelji, po istom principu, evo pet zadaća koje Hrvatska treba učiniti. Da bi se ovome svemu otkrila, pred vas stavio hrvatsku javnost, jer ovo javni dokumenat, već više od mjesec dana, još niko ni jednu jedinu riječ rečenicu nije prozborio, njemu niti se što se ne može. A vi ćete odobriti ili ne odobriti ove zadaće. Ponašati se pobjednički i mi, naše problem što se ne znamo ponašati pobjednički. Ne triumfalistički, to znači postati subjektom koji ne uzmičke, nego u svakoj situaciji štiti nacionalne interese, u svakoj. Nadalje, u svakoj prigodi na svakom mjestu naznačavati da je temelj Hrvatske države 5. kolovoza. Nama ne treba ni 10. travanj, ni 29. novembra. Mi imamo naš pobjednički temelj, to je 5. kolovoza. I to moramo slaviti u svakom trenutku. I sada je za vas ova zadaća. Odnosno, bolje rečeno za Zagreb. Bez zadrške obznaniti da je zaštita hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini na prvom mjestu hrvatskih nacionalnih interesa. Dalje. Hrvatski sabor mora ratificirati Vašingtonske sporazume. A sada, ja sam ovdje dužan, da mnoge zabude hrvatske politike i vas ovdje. Možda se neki neće složiti sa mnom. Ja se neću uvijediti. A kao čovjek koji se bavi još satetio, dužan sam vam reći. Nikakav treći intent. Treći intent znači da se suprotstavljamo američkoj politici. Treći intent znači da se ostvaruje muslimanska država Europe, a to moćni država. Oni, a Washingtonski sporazumi su nama omogućili da može federacija ići u konfederaciju Hrvatske države. Strategija je moći. Strategija je kada je dvije trećine Bosne i Hercegovine. Jesu li Washingtonski sporazum ostavio da Hrvati trebaju biti, Hrvat mora biti na čelu federacije? Jesu. Ovdje sjedi predsjednik federacije. Jeli Dejtonski sporazum omogućuje i mora biti Ustavnog suda Hrvat, jesu. I treću bitnu da mora ministar financija biti Hrvat. Pa imamo sve poluge vlasti, a mi ne želimo ni jednu, nego se odričemo. Američka politika koja je bila 95. kada su pisani, odnosno 94. Vašingtonski sporazum, vraća se i danas. Oni žele snažnu hrvatsku državu. Oni žele čvrste Hrvate u Bosni i Hercegovini. Oni žele zbog svojih interesa da se zaustavi Rusija i Turska ne uđe u ove prostore, a ušli su. Čvrsta Hrvatska i konfederacija federacije sa Bosnom i Hercegovinom. To je politika iduće, današnja iduće deseta godina. I vas, i nas u Hrvatskoj. I konačno, odgovor Italijanima vrlo jednostavan. Proglasiti gospodarski pojas. Idemo u treći dio, četiri dijela ima, da vidimo mi da mi prepoznamo te nesretnike koji provode unutarnju strategiju.